Hrvatska gospodarska komora, Županijska komora Vukovar dodijelila je priznanja najuspješnijim tvrtkama Vukovarsko-srijemske županije za 2010. godinu. U kategoriju velikih tvrtki plaketu i zlatnu kunu je dobila tvrtka Vuković Company d.o.o. Vukovar, u kategoriji srednjih Grad Eksport d.o.o. Vinkovci, a u kategoriji malih Sanitet 32 d.o.o. Vukovar. Posebna nagrada, plaketa i kristalna kuna pripale su Županjskoj sladorani d.d. za uspješno poslovanje u proteklih 5 godina. Nagrade su u Vukovaru na svečanoj sjednici Gospodarskog vijeća dodijeljene i onim tvrtkama koje u ovoj godini slave značajne obljetnice, a uspješno su poslovale u proteklom razdoblju. Uručili su ih župan Božo Galić i predsjednica Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Vukovar, Vinka Ivanković. Ivanković je gospodarstvo u 2010. godini ocijenila relativno uspješnim, što je slučaj i u prvih 6 mjeseci ove godine.